Najavljujemo do sada najveći makerski event koji je održan u ovom dijelu regije, znači Brave New World, Makers United. Do sada su već bile nekakve sitne inicijative, recimo Makers Week Fair u Osijeku. I dosta ljudi se recimo lagano počelo okupljati oko sličnih inicijativa u hrvatskoj regiji. Ali mi ove godine, znači 4. i 5. lipnja, pokušamo okupiti najveći broj ljudi da dođe, da vidi na koji način sve možemo približiti programere, developere, makere, inovatore, kako bi im objasnili što sve cool može napraviti za naš bolji život. Općenito makerski pokret je znači sve što napravimo rukama, što se može upotrijebiti. Znači od vlakića koji fura, od ne znam kukičanja, ali s obzirom da smo mi ipak tech hub, okupljamo znači makere koji nešto izrađuju, a nekako običnim rječnikom možemo reći da se može spojiti ili na struju ili povezati s internetom. Namijenjeno je svima, poneviše mladima, znači postojećim makerima, programerima, developerima, inovatorima, inženjerima, znači svim oni koji se zanimaju za tehniku, tehnologiju, inovativnost. Želimo motivirati što veći broj mladih ljudi zato što jedino zapravo oni imaju dovoljno otvoren um i razmišljaju na drugačiji način na koji onda i mogu pomicati stvari i graditi stvari na bolje. I zato jesu timovi o kojima se ovdje sve skupa radi, startup timovi o kojima se priča, znači to su neki doslovno novi mladi ljudi koji imaju svoj način razmišljanja, svoju strategiju i mi ju želimo približiti što većem broju ljudi. Ovo je početak i očekujemo znači oko 1500-2000 ljudi na cijelom eventu. Event će se znači sastojati od tri vrste sadržaja, konferencijskog dijela, radionica i izložbenog dijela Makersfera. Sve zajedno će znači trajati nekakvih desetak dana i sasigurno je ovo samo početak. Sljedećih godina ćemo napraviti još veće, jače i bolje. Danas otvaramo prijave za sve sadržaje, znači i za konferenciju, radionice i izložbeni dio. Sadržaj će biti vrlo raznolik. Na web stranicama će biti navedene znači različite radionice koje će biti namijenjene i za djecu već od uzrasta 4-5 godina pa sve do godine znači uopće nisu upitne niti ima gornje granice za njih. Radionice će biti od sat, 2, 3 pa do 7 sati. Učit ćemo različit sadržaj koji je namijenjen upravo inovatorima i developerima, znači od 3D dizajna, modelinga, softvera za dronove, različite načine uzgoja povrća, idemo hidroponiks, radionice, znači zbilja različite sadržaje na kojem će upravo ljudi moći vidjeti o sve teme koje nas zanimaju i sljedeći tjedan znači na hakatonu 48 sati će doći ovdje i pokušati napraviti znači sjajne stvari, nakon čega ćemo izabrati 6 timova koje će sljedeći 6 mjeseci onda kod nas raditi sa vrhunskim mentorima upravo na razvijanju pravog prototipa. Znači, trudimo se koncentrirati na konkretne stvari, na rješavanje pravnih stvarnih problema u gradovima i namjena nam je znači to se skupa povezati u ovom cijelom sadržaju kojeg nudimo Zagrebu i svima koji žele doći. Okay, znači u principu samo organizacija koja stoji iza ovog super cool eventa je Hub 385.